To je opće poznato. Karlovačka je županija bogata vodama s obiljem svih vrsta riba. Od salmonidnih, kakve su vode vitunčice, slunčice i dijelom gline, do voda s pretežitim ciprinidima, odnosno somom, podustom, smuđem i drugima. Njima gospodare športska ribolovna društva koja okupljaju više od 2300 članova od kadeta do starijih. Kako ističe predsjednik Športskog ribolovnog saveza Karlovačke županije, predsjednik Lasinskog športskog ribolovnog kluba Štuka te član upravnog odbora Hrvatskog ribolovnog saveza Mladen Potesak, primjeren odnos prema ovom bogatstvu hrvatske prirode očuvao je sve to za buduće naraštaje. Športski ribolov tako je i rekreacija, ali i jedan od aduta turističke ponude Karlovačke županije. Ili su to športski ribiči ili športski ribolovci? Pa športski ribolovci u pravilu, a nazivaju se i ribiči. U biti je to isto. Dajte nam sliku Športskog saveza Karlovačke županije. Ribolovnog. Pa, Športsko-ribolovni savez Županije Karlovačke broji 7 članica koji su ujedno i nosioci gospodarenja, znači ovlaštenici ribolovnog prava. U granicama su normalno svojih općina i gradova. Članice saveza su ŠRD Draganić, KŠR Korana Karlovac, KŠR Mrežnica, ŠRD Slunčica, ŠRD Ogulin, ŠRD Štuka Lasinja. Evo, ti 7 članica. Brojimo negdje oko 2000 članova juniorskog, seniorskog uzrasta, znači i negdje između 250 do 300 kadeta, to su naši najmlađi članovi do 15 godina. Koje su glavne aktivnosti, kako izgledaju vaše aktivnosti tih športskih ribolovnih društava? Pa evo, savez u biti objedinjuje rad svih svojih članica vezanih uz sve druge poslove osim gospodarenja, znači vezanih uz zakonske akte, pravilnike o športskom ribolovu i tako. Organiziramo ribočuvarske ispite. Organiziramo ispite za ribiče, organiziramo ispite za suce za natjecanja i sve drugo. Objedinjujemo u biti rad ribočuvarske službe, ali to je manje više po samo pomoć između klubova, znači po nekakvim dojavama i tako. Pa evo, sad ste tu na primjer spomenuli ribočuvarsku službu. Što je to? Čega? Zbog čega? Pa svaki nosioc gospodarenja na svojem ribolovnom području, ovisno o veličini ribolovnog područja, treba imati ribočuvare. To su športski ribiči koji imaju položen ispit, imaju službenu značku i ovlašteni su za pregled ribolovaca, znači za pregled voda. Krivolov u biti, sam krivolov nije ako ribič nema dozvolu. Svaki ribič, jasno, trebali bi znati da kad ide na vodu mora kupiti ribolovnu dozvolu. Svaki nosioc ribolovnog prava gospodarenja, znači svaka naša članica, klub, mora osigurati mjesto gdje ribiči mogu kupiti dnevne dozvole, gdje mogu kupiti godišnje dozvole, tako da se unaprijed upoznaju sa svim pravilima prije izlaska na samu vodu. A sami krivolov je nešto drugo, to je ribolov u biti sa nedozvoljenim sredstvima, od kojih recimo mogu nabrojati najznačajnije, to su mreže, vrše, parangali, samice. U zadnje vrijeme se pojavljuje i sve češće podvodni ribolov. Ne moraju li ribolovci, članovi športskih ribolovnih društava, polagati i neke ispite? Svaki ribič prije kupnje ribolovne dozvole mora imati položen ribički ispit. Te ispite, rekli smo na početku, organiziraju savezi
županijski ribolovni savez i tako i mi organiziramo za svoje članove. Znači svaki novi član prije učlanjenja u ribolovni klub povine ribolovne dozvole, znači samog obavljanja športskog ribolova, trebalo bi položiti ribički ispit. U čemu se sastoji taj ispit? Pa u biti se sastoji, trenutno je to kod nas samo teorija, znači ispunjavanjem jednog testa od nekih 30-40 pitanja vezanih za ihtiologiju, vezano za ekologiju, vezano za same pravilnike o športskom ribolovu, organizacijama športsko-ribolovnih društava i samim poznavanjem riba. Vrsta riba, njihovi zaštitni mjera, lovostaja i tako. Kad smo kod toga, koja su to najznačajnija ribolovna područja, odnosno vode gdje se lovi riba u Karlovačkoj županiji? Pa mi, recimo, u Karlovačkoj županiji smo, možemo se pohvaliti da smo bogati s raznovrsnim vodama. Znači, od visinskih krajeva, Slunj, Ogulin, dio iznad Ozlja sa salmonidnim vrstama ribe, nizinski tokovi sa ciprinidnim vrstama. Glavni vodotok je u županiji rijeka Kupa sa svojim pritokama, Mrežnicom, Dobrom, Koranom. Tu mogu još nabrojati i manje pritoke, a to su ribe gdje se u biti odvija samo obitavaju salmonine vrste, to je slunčica, vitunčica i u jednom dijelu rijeka Glina. Što se tiče takozvanih bajera i tako dalje, kakav je njihov tretman, oni su i u zakupu i tako dalje? Pa bajeri s kojima gospodare naše članice, mogu reći to je jedan od najvećih, to je jezero Sabljaci u Ogulinu, to je ribolovni centar Šumbar kod Karlovca, kojim gospodari Kršar Korana, i to su šljunčare u Ozlju. Sama riba, koje vrste riba ima? Koje vrste riba postoje, čije je naravno dopušten ulov, izlov, na vašem području? Pa mogu reći da postoje sve vrste salmonidnih i ciprinidnih riba. Šta to znači? To znači od salmonidnih, pastrve, lipljana, mladice, pa recimo do ciprinidnih, šarana, amura, linjaka, pa grabežljivaca, štuke, soma i... Kad smo kod tih vrsta riba, što je najteže, najveće ulovljeno na vašem terenu? Vjerojatno na karlovačkim bajerima. Pa ulovljen je som, koji stoji prepariran kod ribičkog doma u centru na Šumbaru, preko 2 metra. Ulovljeno je na Šumbaru puno veliki šarana, već znači negdje 30 kila, koje već prelaze u, tako reći, u hrvatske rekorde. Pa i na kraju u nizinskom dijelu Kupe u Lasinji somovi do 2 metra. Salmonidne ribe, one su najviše na cijeni zapravo i one su i dosta osjetljive, da ne kažemo i ugrožene. Kako njih tretirate na vašem terenu? Mislim, na koji način se čuvaju, je li se poribljava? Pa one se čuvaju u biti skoro najviše. To bi mogli više reći dečki koji su na tom dijelu naše županije, koji imaju te vode, Ogulin, Slunj, jedan dio Mrežnice gore. U biti poribljavaju s onim s čim imaju. I sa znanja je to dosta teško, jer neke ribe u Hrvatskoj nema u proizvodnji za to poribljavanje, pa je tu potreban uvoz, a uz uvoz idu i sve moguće dozvole, znači karantene za tu ribu, i tako da su to malo ozbiljnije procedure za samo poribljavanje. Nije li baš u ovim vodama ugrožena mladica i lipljan? Pa trenutno saznanja nemamo da su ugrožene, istina da je to malo rijeđe, ali da su još ugrožene, nisu. A što je sa potočnom pastrvom? Nije imao u vitunčici? Potočna pastrva
je malo sad, da se malo i našalimo, uzmaknula pred tom kalifornijskom pastrvom, koja i nije autohtona vrsta za naše te vode, ali samim čuvanjem, boljom ribočuvarskom službom, boljim odnosom ribiča prema tim ribama, stanje, nadamo se, da ide na bolje. Postoji, kada vi lovite ribu, postoje dvije vrste izlova, da tako kažemo, gdje se riba nosi kao konzum na doma i riba koja se vraća. Kako se zove to vraćanje, kakve su to vrste? Svaki ribič u pravilu po svojoj godišnjoj dozvoli i po gospodarskoj osnovi kluba, društva ili udruge koja gospodari na tom dijelu za koji on ima dozvolu, ima pravo na određenu kilažu po vrstama, znači odnet ribu doma. A praksa je sad sve češće, nazovimo taj sistem ulovi i pusti, sve više ribiča pribjegava tom sistemu i ja se nadam da će to zaživiti još bolje. Znači sva ulovljena riba se nakon vaganja, slikanja, mjerenja vraća natrag u neozlijeđena u vodu. Postoje različiti načini ulova ribe udicom, zabacivanjem i kažemo blinkanjem i tako dalje. Pa dajte malo o tim načinima kako djeca recimo vole zabaciti udicu i gledaju samo u vodu i tako dalje. Dakle, malo opišite ono kako bi vi ljude privukli na vodu i da idu u ribičiju. Jer to je zapravo odmor i rekreacija. Pa recimo, djeca su po tom pitanju malo i karakteristična. Djeca bi u samom početku trebala loviti sa štangicom, znači 3-4 metra maksimalno, ali djeca kad vide štap s rolom, pa vide da to leti, da je to fino, nema skoro djeteta koje neće posegnuti za takvom vrstom ribolova, mislim za koje oni u biti još u samom početku nisu još ni spremni. Dalje ove vrste, mušičarenje i tako dalje? Kod nas u županiji su zastupljene pa sve vrste, svi načini ribolova. I oni sa mrežom i s ostima? Pa nažalost i oni s mrežom i s ostima. Današnjica je takva, kriza je u državi i to nosi nama veliko smanjenje članstva u zadnjih 2 godine, a to znači i više krivolova u svakom slučaju. Znači da ta nedopuštena sredstva više nisu nikakva novost. I ona, po mojoj procjeni, čak bi se mogla i upotreba takvih sredstava i pojačati. Znači bitna je ribočuvarska služba da u samom startu nekakav takav način spriječi i... A znači, je li ćete kazniti, recimo dođe nekako dvoje mladi pa možda i zaljubljeni, pa ono, fol počinju pecati, pa naiđe ribočuvar, jel ćete ih kazniti? Pa to je u svakom slučaju procjena dotičnog ribočuvara. Mislim da takve ljude ne bi trebalo kazniti, da bi još trebalo uputiti, pa da možda u svoja zadovoljstva možda postanu jednom i ribići, pa kupe i ribolovnu dozvolu. Znači, u pravilu ribočuvari bi trebali postupati na taj način, ne da otjeraju ljude s vode, nego da ih privuku na vodu, znači da ih privuku u prirodu, da ih privuku u ribolovi. U tom pogledu, kakva su iskustva na području vašeg saveza? Pa iskustva su svakakva, događa se svašta. Ima ribiča bez dozvola, velim, ima s nedopuštenim sredstvima, ima pošteni, ima bezobrazni, ima svakakvi, tako da ribočuvari u svojem redovitom obavljanju svoje dužnosti dožive svašta, čak i neugodnosti. Jel se okupaju kada? Pa bilo je slučajeva da se i okupaju i... Neplanirano, jel? Pa neplanirano, ali dobro, tu u svakom slučaju kod takvih težih slučajeva tražimo pomoć policijske uprave Karlovačke, koji u većini slučajeva nam izlaze u susret, pa obavljamo te poslove zajednički. Inače, Karlovačka policija opremljena je i sa čamcem, motornim čamcem s kojim može obilaziti te veće vodotoke. Pa oni obilaze možda taj jedan dio oko samog grada Karlovca, jer
tu je pogodno, a da krenu negdje prema Mrežnici, Ozlju preko Brane, u Mrežnici preko Slapova, mislim da nema smisla i da nemaju mogućnosti da odu. Znači, ostaje sve na nosiocima gospodarenja i njihovim ribočuvarima. No, to ipak nije najveći i najglavniji problem, odnosno nije to ipak toliko učestalo. Pa, velim, u zadnje vrijeme pojačava se. Kako su ribiči kategorizirani? Ima od najmlađih prema starijima, recite nam o tome malo. Pa imamo najmlađe uzraste, to su kadeti, znači do 15 godina starosti. Od 15 godina do 19 godina su juniori, od 19 godina nadalje su seniori. U natjecateljskom to ribolovu to nije tako, oni imaju kategorije u 14, u 16, u 18, u 23 i na kraju najstariji seniori. Jasno, i seniorke spadaju isto u taj dio. Dakle, športski ribolov kao jedna vrsta rekreativne aktivnosti, koliko imate vi tu nekih šampiona, nekih pobjednika ribolovu? Pa imamo dosta. Karlovačka županija u biti daje natjecatelje skoro u svim disciplinama, daje u svim kategorijama. Članovi su Korana Karlovac, članovi su prve lige, recimo članovi iz Ogulina su prvaci države u spin ribolovu. Možemo se pohvaliti sad sa možda najznačajnijim rezultatom u proteklih 10 dana, to je da su šaranaši osvojili drugo mjesto u svijetu, s tim da ekipu šaranaše vode menadžer, član KŠR Mrežnice i kapetan reprezentacije, član KŠR Korane Karlovac. Kako se zovu? To je Dario Bežan i Željko Capan. Iz Duge Rese i Karlovca. Iz Duge Rese i Karlovca. No, to je baš taj športski, natjecateljski dio i dobro, i nešto malo zagušta ako se dobra ribica uhvati, šara na rašljama i tako dalje. A recite, športski ribolov kao jedna športska komercijalna djelatnost, znači kao turistička djelatnost? Pa športski ribolov je, recimo, u našem dijelu županije jedan važniji čimbenik u ostvarivanju turističkih rezultata, znači dolaska gostiju domaćih, stranih, i tako da tu mogu pohvaliti već dečke na Mrežnici, dobri, koji već imaju autokampove riješene, pa recimo Koranu Karlovac, gdje na njihovim jezerima čak Rusi organiziraju svoje prvenstvo države i svoje kupove u šaranolovu, a mogu se i pohvaliti kao predsjednik Štuke Lasinja da ovu godinu i mi imamo 4 člana kluba iz Austrije. Znači, ljudi izvana prepoznaju čiste vode, zaštićenu prirodu, čist okoliš i bogatstvo ribe, i na nama je da poradimo na tome da se to čim više sad angažira i da probamo i uz pomoć turističke zajednice i zajedno svi skupa s načelnicima općina, gradova, da se taj turizam i u kopnenom dijelu Hrvatske razvija. Ribolovni športski. A recite, vi ovdje u Lasinji, vi nešto spremate isto na jedan od takvih pothvata, znači željeli bi ili kamp ili nešto slično napraviti? Evo, tu se baš nalazimo sad na tom dijelu kod mosta na rijeci Kupi, kod Jamničke Kiselice. U prostornom planu općine je tu predviđen autokamp. A dolaskom samih dečki iz Austrije i drugih dijelova u ribolov, zatražili smo i vjerujem da ćemo tu nastaviti razgovore da se taj autokamp u biti zbliži s ribičkim kampom i da to postane jedna cjelina gdje bi ljudi mogli doći, dolaziti i u ribolov i na odmor i kupanje ljeti. Tako da mislim da će se u bližoj budućnosti to sve skupa i ostvariti.
Recite nam, organizacija športskog ribolova na razini Hrvatske, koja su tu ono najspremnija društva, kako funkcioniraju recimo, je li postoji još na rijekama gospodarski ribolov? Pa gospodarski ribolov postoji još na dijelu, donjem dijelu rijeke Save i većim dijelom na Dunavu. A što se tiče natjecanja, Hrvatski športsko-ribolovni savez je nositelj svih tih odvijanja natjecanja, znači imamo od prvenstva države za sve uzraste, od svih kategorija do na kraju izbora za reprezentacije i odlaska na europska svjetska prvenstva, kupove Dunav, Alpe, Adria, mislim da se tako to zove, pa uglavnom HŠRS se nosi od svih tih državnih natjecanja i oni su za to povlašteni, a mi imamo svoja izlučna, znači kup županije koji je prvi dio u biti odlaska na neka dalja natjecanja. Prema tome, na među županijama je kup zona iz kojih dalje se odlazi na prvenstvo države, a samim time biranja u razne reprezentacije i... Pa onda kod toga i međunarodna suradnja. Naime, Kupa je granica Hrvatske sa Slovenijom, jedan dugački dio. Korana je granica s Bosnom i Hercegovinom, slično je Una dole prema Lici, prema Martinom dvoru i tako dalje. Pa svi smo mi u biti članovi ti međunarodne asocijacije CIPSE, FIPSE, zavisi za koju vrstu ribolova, tako da tu nema nikakvih problema. Granične vode su pod posebnim režimom zaštite, znači prihvaćaju se uvijek jači režimi, znači veća zaštita ribe na graničnim područjima, recimo nabrojali ste Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom. Znači ako naša... Mura recimo gore prema Mađarskoj. Tako. Prema Mađarskoj, tako je. Znači poštivaju se jači režimi zaštite ribe. Šta to znači? Pa to znači da ako mi imamo određenu zabranu za 2-3 štapa, oni imaju dozvoljeno jedan štap, ide se na njihov režim sa jednim štapom. Znači ne lovi se s 3 nego s jednim štapom. Ako je dozvoljeno uzeti 3 kile ribe, a kod nas 30, ide se na to da se uzme 3 kile ribe, a ne 30. Evo to otprilike. Da ne velim da su oni trenutno možda puno, puno jači i ozbiljniji od nas u samom očuvanju i okoliša, zagađenja i takve stvari. I sad ste napomenuli ograničavanje broja pribora s kojim se lovi. Dajte nam još to malo za nas ovdje pojasnite. Sa koliko štapova se smije loviti, kako? Pa evo, svaki ribič slobodno lovi u slobodnom ribolovu, znači športskom ribolovu, sa 3 štapa sa po jednom udicom. Kadeti do 15 godina love slobodno samo s jednim štapom. I obično svaki klub, udruga ili društvo donesu takva pravila za svoje vode, s tim ako imaju neke vode koje treba bolje zaštititi ili su možda manje vode, a veći broj ribolovaca dolazi, pa nema mjesta, smanje broj štapova. Znači, moguće je smanjiti broj štapova na onoliko koliko odredi ovlaštenik ribolovnog prava, znači nosioc gospodarenja. I možda za kraj pitanje onečišćenja Kupe polikloriranim bifenilom. Naime, bilo se prije 2-3 godine počelo govoriti opet da je otkriven, pa se zašutjelo od toga i tvrdi se da je Kupa apsolutno čista. Što vi kažete? Pa evo, moja saznanja su takva da od Ozlja, znači od Kupe u Ozlju, pa do Petrinje taj dio varira i to jako puno. Dok je u Ozlju negdje 22 puta veći od normalnog, već Kupa na ulasku u Savu, na ušću u Savu, ima 2 do 3 puta veći taj bifenil. Obično se to odnosi na
ribe koje većinu svog vremena provode na dnu. Znači, to je najspecifični po tome som, koji je riba dna. Znači, teški metali ostaju na dnu, on je na dnu i... Je li se upozorava na to ili to ne treba baš kao posebno isticati? Pa upozorava. Jer se tvrdi da je Kupa jako čista rijeka. Kupa je u biti jako čista, evo vidite i sad trenutno da je bistra, da se vidi na dno negdje 4-5 metara dubine. To prije rata nije bila takva situacija, nije se vidjelo ni 2 metra. A s tim teškim metalima to je ostalo na upozoravanju. Upozore se ribiči da baš nije dobro da se jede ta riba, a sad... Da se ne pretjeruje uglavnom. Da se ne pretjeruje, a ljudi u biti vjeruju, ne vjeruju, tak da. I sad ćete nam opisati ili pokazati neke zapravo napuštene načine ribolova. Koji su to, o čemu se to radi? Pa nije baš da je napušten, ali evo u zadnju godinu, dvije se to počelo sad ponovo prakticirati. Jer ima jako lijepi ulova soma, a to je bučkanje. To su dvije vrste bučke koje uglavnom mi tu koristimo. Jedna ima udubljeno dno, jedna ima izbočeno, pa vježbamo jednu i drugu, pa koja bolje da zvuk koristimo i... Evo, nisu ručni rad, kupovne su, ali love soma. Ribolov na bučku koristimo normalni sistem, skoro koji za ribolov soma na dnu, to je jedna od većih udica sa špagom, velikom vrtilicom i malo teže olovo, oko 100-120 grama na jakoj špagi, koja je dalje vezana na štap s rolom. Štap je isto malo kraći nego za obični ribolov, s puno snage. Normalno očekuju se veliki somovi, somovi nisu male ribe. Evo, mamac puštam na taj način da spustim do dna, držim s rukom i odignem metar, metar i pol od dna iznad same bučke. I počinje bučkanje. Pa malo stanemo, pa opet. Svaki ribolovac već ima svoj način na koji je ulovljeno najviše somova, znači taj način mu najviše odgovara. To ili s kraćim prekidima, s dužim prekidima, više udaraca, manje udaraca. Uglavnom, puno truda, vježbanja i da bi se došlo do rezultata. Kad se dolazi do rezultata, onda već i svaki ribič zna koji je najbolji način. Soma normalno zatežemo kada osjetimo da je na mancu, zatežemo s rukom, puštamo i uzimamo u ruke štap s rolom koji dalje odrađuje sve svoje. Znači, držimo ga na štapu koji je pouzdan, jak i ako je riba velika, normalno malo nas provoza pokupi, jer čamac obično nisu usidreni, spuštaju se nizvodno. Lagano, bez veslanja, ili se usidre pa lovimo na određenim mjestima, na rupama ili tako. Bučkanje je postojalo od davnina. Najmanje je možda bilo potrebno materijala i pribora za to, osim komada špage i udica i jedan komad drveta koji su ribiči znali si prilagoditi da stvara određene zvukove u vodi. A dok danas imamo tu bučku puno vrsta,
moderno napravljenih, znači kupi se, ne trebaju više izrađivati, a u svakom slučaju posluži i flaša od Coca-Cola, od piva. A ribiči, sami ribiči vele da je još najbolja flašica za bebe, znači da ona daje najbolji zvuk. Evo, mi smo ovu godinu to tu jako puno probavali, meni je to isto bilo nešto novo, tako da u biti koristimo kupovne bučke. E sad, svaki ribić ima svoj nekakav određeni način, ima svoje udaranje. Hoće ovakav zvuk, hoće onakav zvuk, više puta udara, manje udara, sad su to već stvari koje se tiču same osobe koja ide u takav ribolov. Dakle, u kompletu je ta sprava koja se zove bučka i... Štap, udica, mamac i to je to. Što stavljate za mamac? Od mamaca pa nakupi, to je najčešće prava kupska školjka. Najlakše je do nje, ima ih u ljetu na svakom mjestu, znači kupamo se, izvadimo školjke, tu su spremne za upotrebu. Koriste se i pijavice, koriste se i takozvani torbaki, domaće rečeno torbaki, durbaker, ima puno naziva, to su jako velike pijavice. Keder normalno, sve vrste, znači bijele sitne ribe i to je to. I možete evo pozvati da se ljudi učlane u športska društva i da se drže pravila. Pa evo, pozivam sve, pogotovo pozivam najmlađe članove, jer od najmlađih kreće sve, da se prijave, da se učlane. Ima razno razni druženja, nije to samo ribolov, to je maloradni akcija, to je okupljanje ljudi, zabavljanje, a samim tim i ribolov, normalno radi čega mi svi jesmo na vodama. Tako da, što više ljudi, to bolje. I ljepše. I imate i svoja druženja? Imamo i svoja druženja, imamo svoja društvena natjecanja. Pa, ima tu i zabava, ima svega. Pa iako čak iz Rusije ribolovci potegnu u šaranski ribolov na Bajerima, nedaleko Šumbara u okolici Karlovca, turističke zajednice zato ne znaju i zapravo ih i ne zanima. Tako pratnja bogatih ribolovaca, obično supruge i djevojke, djeca i prijatelji, odlaze iz Karlovca prema Zagrebu, Jadranu, Plitvicama, a o gradu na četiri rijeke u kojega su došli ne doznaju ništa, niti im je data smislena turistička ponuda. Zato treba pozdraviti namjere športskih ribolovaca da sami pokrenu turizam na rijekama u svojoj režiji. Jedna od tih namjera je i ribolovni turistički kamp u Lasinji nedaleko mosta. Dobrovoljno vatrogasno društvo Bratina obilježilo je 60. obljetnicu svojega utemeljenja. Vatrogasci su odali priznanje dugogodišnjim članovima koji su omogućili uspješan njegov rad i ostavili naraštajima udrugu koja će razvojem Pisarovine imati sve veću ulogu u spašavanju ljudi i imovine u požarima i elementarnim nepogodama. Vatrogascima Bratine na svečanost u povodu 60. obljetnice njihova utemeljenja čestitati su došla tako dug i uspješan rad brojna društva. Učinjeno je to najprije postrojavanjem i defileom svih sudionika. Kada su vatrogasci dobrovoljnog vatrogasnog društva Bratina počeli sa svojim aktivnostima 1. listopada 1953. imali su 44 člana, a o opremanju vatrogasnih štrcaljkama i drugim potrepštinama brinuli su sami. Zanimljivi su i tadašnji načini financiranja njihovih aktivnosti. Uz novčana sredstva koja su prikupljali kako po našem mjestu, tako i po okolnim mjestima, prikupljena je pomoć koja danas izgleda pomalo čudno, ali koja je u obliku sjena, vina, drva i razne druge stvari kroz kasne razmjene pridonijela opremanju društva.
Kad smo kod samog osnivanja, zgodno bi bilo za spomenuti citat iz zapisnika sa osnivačke skupštine kojim su prvi članovi društva započeli svoje djelovanje, a glasi: riječ nemoguće postoji samo u riječniku budale. Upravo taj moto pokretačka je snaga DVD-a Bratine kroz cjelokupno 60-godišnje razdoblje. Istina je da u tako dugačkom razdoblju taj moto je nekada bio izraženiji, a nekada manje izražen, ali u cjelini društvo ga se pridržavalo, što je vidljivo iz cjelokupnog djelovanja društva. Od utemeljenja dobrovoljno vatrogasno društvo Bratina bilo je važan oslonac u razvoju kulturnih djelatnosti ovog mjesta u općini Pisarovini. U vrijeme osnivanja nisu imali većih mogućnosti razvoja. Danas su dobro opremljeni i imaju članstvo koje može intervenirati u svakom trenutku. Eto, prije 60 godina ovaj kraj nije bio previše bogat, ali nije bio ni siromašan. Sve što su stvorili, odlučili su osigurati osnivanjem dobrovoljnog vatrogasnog društva koje im je omogućilo da imaju od kulturnog do političkog života svu potrebnu infrastrukturu i da mogu čuvati imovinu koju će stvariti. Ja im čestitam. Načelnik općine Pisarovina Tomo Kovačić podsjetio je da su pred vatrogascima Bratine značajni zadaci na aerodromu smještenom na rubu njihova mjesta. Sva vatrogasna društva u ovoj općini iznimno su važna i za tvrtke u Pisarovinskoj poduzetničkoj zoni. Bez jakog DVD-a i aktivnog DVD-a zapravo nema niti aktivne sredine ni mjesta. To se pokazalo i DVD-u Bratina koji je stvarno kroz sve ove godine nosio aktivnosti i mjesta Bratine, naravno time i cijele općine. Aktivnosti, dobrovoljnost svakog vatrogasca zapravo je ono najvrijednije što može imati ljudska osobina, da u svakom trenutku bude prisutan i na pomoći svakom onome kome ta pomoć je najpotrebnija. I evo, to je i uloga vatrogastva, to je i uloga svih vas koji ste ovdje nazočni i nadam se da ova 60. obljetnica zapravo daje svima mlađima dodatan postrek da i još više se založe u vježbanju i u pomoći svugdje tamo gdje je ta pomoć i potrebna. Općina Pisarovina želi kroz svoju vatrogasnu zajednicu održati postojeću visoku razinu njezine organiziranosti i uspješnog djelovanja društava. Zato će se unatoč recesiji i pomanjkanju novca uvijek pomagati u njihovu razvoju i održavati maksimalnu spremnost za vatrogasne intervencije. U povodu 60. obljetnice DVD-a Bratina zaslužnim i dugogodišnjim članovima i prijateljskim društvima i organizacijama dodijeljena su priznanja. Jurica Soltan,